Evo, u sklopu obilježbe Dana hrvatskih branitelja, danas 27. listopada, u nizu aktivnosti od 6. listopada pa sve do danas, od zapadne Slavonije, odnosno našeg istočnog dijela županije, Novske, Moslavine, naše od prve osloboditeljske akcije Bojavica, također osloboditeljske akcije najveće 1991. godine 18. listopada u Farkašiću, i evo završavamo sa komemoracijom i obilježbom Dana hrvatskih branitelja, poklanjajući se herojima i žrtvama i osloboditeljima, hrvatskim ratnicima, dakle ove dvorske satnije koja je dakle formirana na današnji dan u Sunji, kao što ste imali prilike čuti. Želimo na ovaj način obilježiti dakle i sam njen osnutak, a i sve napore i sva borbena djelovanja koja je ta satnija na svome ratnom putu zajedno sa svojim herojima izdržala i donijela pobjedu i slobodu konačno oslobađanju općine Dvor ovdje od velikosrpskih agresora, i na taj dan se evo danas sjećamo svih tih časnih dana, svih tih junaka, i da se hrvatska sloboda i dalje promiče, odnosno da se ne zaboravi kroz ovakve aktivnosti, i zato upravo Sisačko-moslavačka županija posvećuje puno pozornosti ovakvim postrojbama i ovakvim aktivnostima. Pa satnija je formirana 1992. godine i te iste 1992. godine je došla na Sunjsku crtu bojišnice gdje je zauzela u obrani mjesta Bobovac, Bistrać, Krivaj Sunjski, Žreme. Cijelo znači obrambeni dio rata bili smo u Sunji, a nakon Sunje smo krenuli u oslobađanje u akciju Oluju na pravcu Sunja, Hrvatska Kostajnica, Dvor. U Dvoru smo 9. kolovoza završili oslobađanje Dvora, preuzeli održavanje granice Republike Hrvatske i priprema za akciju Una. Nakon akcije Una i dalje smo na potezu Hrvatska Kostajnica, Hrvatska Dubica držali obranu naše granice, da bi se u veljači 1996. godine satnija demobilizirala i završila svoje ratno djelovanje. Na crti obrane nismo imali ni jednog ranjenog ni mrtvog pripadnika. U oslobađajućoj akciji Oluja imali smo jednog teže ranjenog vojnika, a satnija nije pretrpila gubitke u ljudstvu. Djelovanja u sastavu 17. pukovnije, znači Žemen, Meminska, Graboštan i Kostajnica, i zadnja postaja nam je bila Dvor. U Dvoru smo imali jako velikih problema, pošto se njihova kolona izvlačila prema Bosni, onda htjeli su nas odmaknuti kad smo ušli u Dvor, tako da je došlo u ranim jutarnjim satima do borbe velike, gdje smo imali 2-3 ranjena i jednog mrtvog. Drugi dan smo ponovo ušli u Dvor i satnija ostaje tu djelovati na osiguranju državne granice do razvojačenja 24.12.1995. godine.